Kako ste i čuli u najavi, naša gošća u studiju je Mija Martina Barbarić. Svi je znate kao pjevačicu i kao osobu koja nas je 2003. predstavljala u Rigi na Eurosongu. Prije svega, dobro mi došla. Dobro večer, naravno Ivana i tebi, svakako gledateljima i dobro vas našla. Mislim da manji broj gledatelja zna da si sada u stvari glasnogovornica u Federalnom ministarstvu okoliša i turizma. Kako se snalaziš u tim vodama? Pa mislim da mi nikad nije bio problem komunikacija, odnosno to sam i završila, taj studij novinarstva, tako da mi u stvari to samo jedna mala promjena da sam u ovom trenutku iza kamera. U pripremama, naravno ispred kamera malo manje, ali jako sam se dobro snašla, inače mi leži posao, evo kao što možete primijetiti, treme nemam, što me god upitate odgovorit ću i tako. Ni ne čudi me to, ali mi ćemo ipak o Eurosongu. 2003. dakle 9 punih godina je prošlo od tada, bila si punoljetna. Riga je bila u pitanju, dakle, Latvija, pjesma Ne brini, koju pjevušim cijeli dan. Puno toga se promijenilo od tada. Zanima me, evo vidimo i taj tvoj nastup, zanima me koliko često gledaš ovaj svoj nastup? Svoj nastup ne gledam toliko često, inače mislim da je onako to malo nezgodno. Voljela bih možda nekad pogledati s vremena na vrijeme, čisto da si sama vidim nekakve nedostatke kako bih popravila, ali inače nije baš toliko to atraktivno gledati svoj nastup. Iako priznajem, dakle, jako sam ponosna na ovu izvedbu i na ove 3 minute koje sam odvela. Dobila sam jako lijep zadatak i ponosna sam što sam bila, dakle, jedna od predstavnica Bosne i Hercegovine, što sam imala prigodu, dakle, uopće, evo, napraviti ovo što sam napravila, a i dan danas, evo, kao što možeš primijetiti, pjesma je još uvijek aktivna, aktualna. Još uvijek kad je spomeneš, svatko će znati refren i mislim da smo postigli ono što smo htjeli, a to je da smo imali hit. Ma jasno, nije ni jednostavno stati pred ovoliki broj gledatelja, što u dvorani, što pred malim ekranima, ali evo, osvrnut ćemo se u stvari na sinoćni show. Ti si ga gledala. Jesam, imala sam prigodu vidjeti na malim ekranima, tako je. Zanima me sada tvoja reakcija. Neki kažu da im se nije svidjela crno-bijela tehnika, nekima je to baš bilo super, nekima je pjesma odlična balada, dakle podijeljena su mišljenja. Kako je tvoje mišljenje? 100 ljudi, 100 čudi. Mislim da se niko nije rodio kome je svijetu ugodio. Što se tiče Maje Sar, osobno je, dakle, ne znam, ali svakako je cijenim kao umjetnicu, kao pjevačicu, kao kolegicu. I mislim da je i ona dobila, dakle, ovaj jedan lijepi i fini zadatak. I nisam apsolutno nimalo iznenađena što se tiče pjesme. Očekivala sam, dakle, baladu, očekivala sam ono što Maja najbolje izvodi. Prema tome, samo sam sad, dakle, čekala sadržaj. Korake ti znam, bilo mi onako, nagađala sam, ok, može biti, dakle, pozitivna ljubavna pjesma ili negativna ljubavna pjesma. Dobili smo uglavnom ljubavnu pjesmu. Sada je na cijelome timu puno posla. Ja osobno mislim da baladama puno teže, odnosno duže vremena treba da ti uđe u uho, duže vremena ti treba da je sažvačeš, da ostane refren i da bude prepoznatljiva. Jer Eurosong je danas u stvari postao jedan ogroman marketing, globalni marketing, jedan odličan show koji iz godine raste, gdje se trendovi koliko toliko mijenjaju, prateći na neki način i glazbenu scenu, ali prvenstveno ono što će u te 3 minute ostati najzapaženije. Dakle, hoćeš li ti izaći, ne znam, iskočiti ili, ne znam, dovesti magarca na pozornicu, što očekuje možda i od Ramba Amadeusa, ne znam, dakle, što će se dogoditi. On nas nikad ničim ne može iznenaditi pretjerano. Pa, sve od njega za očekivati. Sve je moguće i za svaku pjesmu je uvijek moguće. Dakle, ne možemo reći što će se dogoditi, što ne, vidjet ćemo. Dobro, u nastavku idemo kratko vidjeti atmosferu sinoć iz hotela Europe, što je zabilježio naš Muhamed Misić. Mi smo još, ajmo reći, u povoju. Mi još nismo stekli neke velike evropske simpatije, kao što je, na primjer, Srbija. I nadam se preko Maje i preko ostalih mojih kolega koji će kasnije nastupati, da ćemo polako, nekim step by step, u Evropu polako ući. Maju izuzetno cijenim kao osobu, zaista. Kao
predivnog čovjeka, vrhunskog muzičara i pjevača, ali i autora i moju saradnicu je već dugi niz godina. Počeli smo sarađivati od 2004. godine kada sam ja išao na Eurosong sa pjesmom In the Disco i evo do dan danas smo zaista prije svega prijatelji, a zatim i poslovno sarađujemo. Imao sam priliku da čujem pjesmu Korake te znam i to je prelijepo. Ja sam se naježio milion puta, prije svega uz njenu interpretaciju i njen prekrasni vokal koji ima, zatim uz fenomenalni aranžman koji su uradili. To je jedna svjetska balada, zaista, to je jedna univerzalna poruka i takvu vrstu pjesme apsolutno svi razumiju u svijetu, bez obzira na jezik. Evo, čuli smo komentare što se to sinoć događalo iza kamera. Mija, malo prije sam rekla, dosta toga se promijenilo, pa promijenilo se i to, odnosno način izbora pjesme u odnosu na onda kada si ti nastupala. Dakle, danas mnoge zemlje preuzimaju upravo model da se prethodno zna izvođač, odabere se pjesma i onda se predstavi. Po tvojom mišljenju iz tvog iskustva, što je bolje, gdje su nedostaci, gdje su prednosti? Ovako, prije svega, ne može mi niko uzeti taj osjećaj kada te država odabere, dakle kada ljudi glasuju za tebe i pošalju te da predstavljaš Bosnu i Hercegovinu. I mislim inače da je puno, po meni, jedan festival kao što je izbor pjesme, dakle za pjesmu Eurovizije sigurno uvijek može biti atraktivan, aktualan i privlačen, dakle kako publici, tako i sponzorima i mislim da nema razloga, dakle da se ne pravi takav način izbora. Druga stvar, opet, evo, primjerice, dakle, jedna Švedska ili Norveška ili bilo gdje, dakle, koji još uvijek smatraju vrlo bitnim Eurosong, koliko, dakle, ipak je to manifestacija koja evo traje 57 godina, koju gleda milijonski auditorijum gdje se zaista svi trude prisustvovati, a onda na kraju krajeva imati tu čast predstavljati i mislim da u svakom slučaju bi trebalo vratiti taj stari način. To sada ako je nekome lakše odabrati i reći znate, mislimo da bi bili ove godine najidealniji ti i ti, ne znam sad koliko su opet i ti ljudi mjerodavni, jer opet ukusi su različiti. Ovako, pjesma treba predstavljati državu, izvoli, dajte narodu da bira i to je to. Barem ja tako, dakle, to je moje osobno skromno mišljenje i kažem, dakle, ona statua i taj osjećaj i ushićenost i suze radosnice, to niko ne može nadomjestiti, sigurno. Barem ne na ovakvom, ali ne znači možda ako se direkcija odluči mene iduće godine poslati kao 10 godina, znaš, nakon. Nećeš se buniti. Look at me now, neću se buniti. Dobro, sad imaš iskustva, znaš što bi mijenjala. Maja Sar je uzela par dana odmora, ali evo vidjet ćemo što je sinoć izjavila poslije cijelog šoua. Evo Majo, prije nekoliko minuta završeno je predstavljanje pjesme. Pjesma je zaista lijepa. Jesi umorna od raznih putovanja, Istanbul, Italija, Bosna i Hercegovina, Long Play studio? Prvo, hvala ti za to da je pjesma lijepa, drago mi je da ti se tako dojmila. Pa iskreno jesam i direktno sa scene sam došla ovdje na preskonferenciju i poprilično onako još mi se nisu ni slegli utisci u mojoj glavi o ovoj prezentaciji. Vjerovatno neće još par dana, ali svaki trenutak i umora, i zalaganja, i putovanja, i nerviranja se zaista isplatio i najveći pokazatelj toga jesu mi izrazi lica ljudi dok sam ih gledala večeras u sali dok smo promovisali pjesmu. To je za mene veliki kompliment. Da li je stvarno bilo sve tako naporno? Vidjeli smo iz ovih dokumentaraca, iz priloga da ste dosta putovali. Da li je to onako malo imalo utjecaja i na tvoju psihu? Evo, moram to pitati. Pa svakako da jeste. Ovo je jako zahtjevan posao i jednostavno nije prirodno da se sve glatko odvija. Bilo je momenata kad zaista nismo znali više kako da odlučimo, šta da uradimo, da dovedemo stvar do kraja onako kako smo zamislili, ali hvala dragom Bogu, na kraju je sve baš realizovano onako kako smo prvobitno postavili sebi i ciljeve i zadatke i zaista smo zadovoljni i pjesmom i video spotom i evo večerašnjom prezentacijom. Spomenula si na preskonferenciji svog muža Mahira. Koliko je on bio tu, ne mislim privatno, nego mislim baš na onu poslovnu stranu, koliko ste uspjeli naći zajednički jezik u studiju u Istanbulu, u studiju u Rimu?
Mahri, a inače kad sarađujemo, u stvari ne volim, često mi novinari postavljaju ta pitanja i kad mi pitaju za Mahire, teško mi je odgovarati da ne budem pristrasna i da ne budem subjektivna u tom smislu, ali mislim da nisam. Mahir je čovjek koji 100% poznaje moj muzički senzibilitet i koji je prepoznao pjesmu kao nešto što sam ja i kao zapakovao je i napravio je aranžman takav kakav sam ja poželila da pjesma bude i tako kako sam je ja u samom nastanku i čula. Kroz razne faze smo prolazili i dorade aranžmana i nekih stvari koje smo možda prvobitno bili snimili pa smo u međuvremenu shvatili da to možda nije adekvatno za ovu pjesmu pa smo ovako eliminisali i bukvalno do zadnjeg trenutka smo korigovali stvari, preslušavali non stop dok nismo rekli da, to je, sad je gotovo. Majo, šta sutra? Na put. Ništa novo, na put. Jel planirate stvarno imati neki odmor? Mislim, moraš se relaksirati. Pa moram. Imali smo naporan period, 2 dana možemo sebi priuštiti da se odmorimo. A jesi spremna za Baku? Jesam. Sad stvarno osjećam da jesam. Maja, hvala ti puno i sretno. Hvala lijepo. Uistinu jeste naporan sav ovaj rad. Mija, ti to i znaš iz svog iskustva. 9 je godina prošlo, to smo već kazali. Zanima me što je tebi ostalo najupečatljivije iz Rige i sa cjelokupnog natjecanja? Pa ima li što upečatljivije od toga, dakle, da stojiš na bini, da te ispred tebe također 1000 ljudi, a da te milionski auditorijum prati. Ja mislim da nema većeg i upečatljivijeg osjećaja, dakle, to je nešto što ću sigurno pamtiti čitav život. I pretpostavljam nevjerojatna trema. Ja je stvarno nisam imala. Meni ljudi možda ne vjeruju, ali definitivno nisam nikad bila tremaraš, drugačije možda to žvačem u sebi, ali nema toga. Super, to je još bolje za tebe. Sada, mnoge su zemlje već odabrale svoje predstavnice, pjesme i predstavnike. U regiji su to uglavnom najpoznatiji pjevači, već se znaju pjesme, održani su izbori. Pa idemo kratko vidjeti kakve su njihove pjesme, pa ćemo malo prokomentirati to. Istina jedna laga, iako zajedno sme. Ja sviram sreća, ti biraš toga, crno i belo lice. Dobro i lošo ništa ne deli. Sve te nego vrati, neko koja to vidi sve. Čujem da ljubiš i kažu mi ljudi da briga te. Verjamem da znova ujilaš se bova in včeraj zasmeraj se vrne z reko luči. No dan, lačanje sonca in shame, I love you line. Now it sounds like a crime. Have you ever seen a man begging you on bleeding knees if you want to break me down? Čuli smo Makedoniju, Hrvatsku, Srbiju i Sloveniju. Tvoj komentar? Svi odlični pjevači, ali svi su odabrali nekakve laganice. Ne znam sad je li to do trenda što je, dakle, prošle godine jedna balada pobjedila, pa možda ljudi se okreću više ka tome. Činjenica je da kroz baladu ti stvarno možeš pokazati svoje glasovne mogućnosti, dakle, sebe kao interpretatora. Što opet, dakle, stavlja jednu točku, odnosno vraćamo se na ono da je izbor stvarno pjesme, da se treba i tome posvetiti. Ali opet, Eurosong crtica show. Dakle, mislim da atraktivniji 3 minute ne možeš iskoristiti nego da imaš stvarno onako dobru, bombastičnu pjesmu i da na neki način probaš to upakirati da bude nešto specifično i da ostane ljudima kako u ušima, tako i u očima. Možda bombastični bude Rambo Amadeus, evo njega nismo imali priliku vidjeti i sinoć je ta pjesma
premijerno emitirati. Totalno, dakle, drugačije od svih njih i nisam ništa drugačije ni očekivala. U stvari, nadala sam se da će biti onako nešto apsolutno drugačije od Nine, od Željka. Ali evo, dakle, vidjet ćemo što će spremiti. Ja vjerujem da će biti interesantno. U svakom slučaju, mislim, svima želim puno sreće, znam šta to znači. Prije svega nek se svi dobro zabave i nek odrade svoj posao najbolje što mogu. To je, dakle, otpjevati 3 minute, a sve ostalo je na tim. Dobro, u nastavku ćemo vidjeti nekoliko evropskih pjesama. Za sada najbolje kotira švedska pjesma na kladionicama je za sada broj 1. Ali evo da vidimo još neke pjesme. Vidjeli smo nekoliko pjesama, već smo Mija i ja prokomentirali. Ti se slažeš s ovim da je Švedska broj 1 za sada? Pa dobro, kladionice uvijek mogu i pogriješiti, ali stvarno onako kad sam je na prvi put čula, dakle to je bilo to. Ja sam stvarno rekla, dakle žena em pjeva, em vlada pozornicom, em je to što se traži i što će sigurno biti hit ljeta. Jer dakle sjetimo se Lene, dakle koja je napravila isto tako bum sa njemačkom pobjednicom, dakle vrtila se i to je smisao priče, da pjesma zavlada i da predstavlja Eurovision Song Contest, da to bude onako bombastično i da se prave novi hitovi, zašto ne? Kad spominješ bombastično, mislim da će itekako zapasti za oko Ruskinje. Definitivno, babuške će biti hit. I evo, kao što možete primijetiti, dakle, oni šalju prepoznatljiv svoj brend u svijet kroz pjesmu i sigurno će biti zapažene. To je zadnjih 5 minuta u njihovom životu slave. Eurosong se jako promijenio posljednjih desetljeća, dakle nekada su to, evo sada mi pade na pamet Johnny Logan, dakle to su neki evergreeni pjesme koje su ostale do danas. ABBA, tako je. Ima tu još jako puno i pjevača i pjesama koje se danas pjevaju, međutim danas je u stvari nastup sve. Pa danas je nastup sve obzirom da više ne možete izmišljati toplu vodu. Dakle, evo, sjetimo se, ne znam, Toto Cutugno, United Europe, dakle, pjesma koja je dan danas aktualna. Evo, spomenuli smo ABBU, dosta je toga, dakle, to kad je bila pjesma upečatljiva. Ali danas isto tako tu pjesmu koja treba biti kvalitetna i dobra, samo je treba dobro upakirati, jer trendovi se mijenjaju i onda vi danas nemate samo pjevača koji će stajati i cijeniti ga, on je super pjevač. Ti dakle moraš imati još i vladati još nekakvim talentima da bi bio bolji i drugačiji od drugih. Tako da sigurno im neće biti lako nikome danas dakle izboriti se na glazbenoj sceni, ali tako se ljestvica postavila i mislim da ukoliko želiš biti uspješan, trebaš raditi na sebi, trebaš se nadograđivati samo naprijed. Mija, hvala najljepša što si bila naša današnja gošća, što si bila, recimo to tako, sukomentator ili komentator ovog Eurosonga. Športskim žargonom rečeno, Ivana. Hvala i vama što ste me pozvali svakako i evo srdečno još jedanput ću pozdraviti sve gledatelje.